Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. U posljednjoj bujici ove sezone. Nakon toga ljetna stanka i odmah na početku rujna nove bujice. U ovoj godini, 2020. snimili smo točno 90 bujica. U ovoj sezoni od rujna prošle godine snimili smo 135 bujica. Kroz ovaj studio prošlo je više od 100 različitih gostiju. Neke smo i ponavljali jer su to zaslužili. Snimili smo isto tako i emitirali 462 priloga u tih 135 emisija. A kako se kaže da cuker komcu lect, tako smo i onda za našeg zadnjeg gosta, a ujedno i premjerno u bujici prvoga, doveli jednog od najhrabrijih hrvatskih svećenika. I on je samo na snimanje bujice večeras došao iz Kelna, iz tamošnje Hrvatske katoličke misije. Osobito zadovoljstvo mi je, cijenjeni gledatelji, pozdraviti fra Vuka Buljana iz Hrvatske katoličke misije Keln pozivom, zapravo pozdravom koji je nama svima drag, prirodan, tradicionalan, koji smo usisali, kako bi rekao Krančević, sa mlijekom majke, a koji u ove dane, a i nešto ranije, smeta svima onima koji nose kapu sa tri roga i bore se protiv Boga. Hvala Isusi Marija. Hvala Isusi Marija. Isto tako, pored svih vas koji gledate ovu bujicu koja će biti posebna, pozdravljam još jednog gledatelja koji je dobio dopuštenje da nas gleda iz studija, pa će završki sad zavrtiti kameru i pokazat tko mi je doveo gosta. Gosta mi je doveo naš Stipo Mlinarić Čipe, prijatelj fra Vuka Buljana. A je li se Čipe prevario? To ćete vidjeti u sljedećih sat vremena, možda malo manje ili više. Na početku da ispravim jednu nepravdu, s obzirom da mi je pobjeglo vrijeme prije dva dana, i da pozdravim i svog, a još više Čipetovog, još više moga punca Joze Šege, Pipeta, Mrđe, Josića, Sabljića, svih ostalih, da sad ne nabrajam, Dina Živkovića. Zapravo moramo se večeras sjetiti pokojnog Marka Babića. Prije dva dana, u ponedjeljak, 5. srpnja ove godine, bila je 14. obljetnica smrti tog hrabrog čovjeka, pukovnika Hrvatske vojske, legendarnog dragovoljca Strpinske ceste, i ono što mogu reći sada, i zauvijek hrvatski vitez Marko Babić s nama je. Fra Vuče, prvo moram raščistiti nekoliko stvari. Kada u studio dođu gosti, uzmu vodu, čast svakome. Zašto ste vi htjeli praznu čašu? Zato što prazna nam čaša pokazuje puno toga u životu. Možemo li u čašu nešto uliti? Možemo svašta. Okrenimo je naopako, možemo išta uliti. Ne možemo ništa. Tako je sve u životu. Svaku stvar kada okrenemo naopako, ona ne koristi ničemu. To znači kada nam stvari ne koriste ničemu, da smo stvari okrenuli naopako. I zbog toga sam tražio praznu čašu, da bi ljudima kazao stvari koje nam ne koriste u životu, upitajmo se jesmo li ih okrenuli naopako. A najčešće ćemo vidjeti da smo stvari okrenuli naopako, doći nam ne koriste u životu. Jer kako je Bog, kad je Bog stvara sve, šta je rekao? I sve bi dobro. A kod nas manje je dobra nego li zla. Mislio sam sad još razgovarati o nekim stvarima o kojima ću ipak onda kasnije, jer zbog ovoga sa čašom, što me sad malo iznenadilo, ja sam mislio da će fra Vuk reći da ne želi vodu, jer oni koji puno vode piju dogovore lažu. To nije rekao, ali o ovome naopako. To me odmah asociralo na ono novo normalno i staro normalno, i ne može biti bolja najava za naš uvodni prilog kolegice Andreje Jelene Barešić, koja govori o tome kako je Hrvatska na korak do prisilnog cijepljenja, kako u Hrvatskoj i drugdje postoji cenzura, prijetnje, segregacija, a poruke ove vlasti su nimalo demokršćanske, više demopoganske,
i kao da je sve zaista poput ove čaše koja je okrenuta naopako. Da vaša uređivačka politika N1, Nova, RTL, HTV, svi imate tu odigrati ulogu. Tu nema dileme. Nakon Plenkovićevih sugestija urednicima vodećih televizija kako da se uključe u kampanju cijepljenja protiv korone, ravnanje medijima i naduto dociranje naciji postala je praksa čak i pojedinih ministara. Mi u medijima, u vama svima ovdje i svima koji komentiraju ovu temu, očekujemo suradnike na tom putu. Tomislava Ćorića silno je uzbudio nastup u Bujici uglednog komentatora portala logično.com Velimira Ponoša, koji ga je usporedio s Hitlerovim sljedbenicima u nacističkoj Njemačkoj 30-ih, pa mu je požurio odgovoriti. A lažni guruji pod egidom ravnopravnosti i zaštite raznih prava propagiraju pravo da ugroze sebe, druge i hrvatsku ekonomiju na najgori mogući način. I prva starleta nacionalnog stožera Alenka Markotić bila je prisiljena na ispriku pred TV kamerama zbog u najmanju ruku zbunjujućih izjava o cjepivu protiv korone. Učinkovito, sigurno cjepivo ili lijek, barem minimum godinu, odnosno bez 3 godine realno ne možemo biti sigurni da je to nešto jako dobro i jako sigurno. Prvo ću reći da mi je drago da sam bila u krivu, pa da umjesto za 3 godine imamo dobro, kvalitetno i učinkovito cjepivo za godinu dana. Nakon isprike, stožerašica je krenula s novim valom zastrašivanja Hrvata. Čini nam se da ćemo opet to isto vidjeti uskoro, a dva su razloga. Jedan je brzo širenje delta varijante koja je, kao što i sami već znate, negdje 50 do 60 puta se brže širi od alfa varijante, takozvanog britanske varijante, koja je već i onako bila brža od originalnog virusa. A drugi razlog je što se pučanstvo ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj Europi još nije dovoljno procijepilo. Ipak najveće zgražanje nacije izazvali su najave briselske političke elite o zabrani ulaska u shopping centre i bolnice za one koji nemaju takozvane digitalne COVID potvrde. Postoji li doista ta mogućnost, taj scenarij da u jednom trenutku cijepljenje doista bude obvezno? Pa ne želim uopće da se na taj način otvara tema. Vlada otvoreno priznaje da je politika prijetnji prema onima koji se ne žele cijepiti postala dijelom službene strategije, a inaugurirao ju je sam premijer, odlukom o uskraćivanju potpora poduzetnicima koji nisu u stanju prisilu primijeniti nad hrvatskim radnicima. Da će cijepljenje bit uvjet za dobivanje potpore za očuvanje radnih mjesta. Da, nastojat ćemo to povezati. S ucjenama poduzetnika složio se i ministar zdravstva Vili Beroš. Vi ste jučer svjedočili činjenice da je predsjednik vlade izrekao ovu ideju. Ako neko želi potporu, onda je dobro da da određeni doprinos. Nasuprot stožeraša, ipak nastaje veliki otpor u narodu. Predvodnici slobodoumnog promišljanja su hrabri i sve brojni znanstvenici koji dižu svoj glas protiv kontradiktornih političkih odluka, brojni aktivisti, ali i sve glasniji svećenici koji ne pristaju biti dijelom nove globalističke agende. Pod krinkom da spašavate nas, vi nas ubijate i uništavate. Vjerujte mi da to neće trajati do vijeka, da narod nije glup. I nemojte se čuditi ako se narod okrene protiv vas, ako se okrene, ja znam na čijoj ću strani biti. Fra Vuče, na čijoj ste vi strani? Kaže moj subrat, fra Lazar Perica, kaže, ako se narod okrene, narod se, nažalost, neće okrenuti. Ja sam na strani istine, a istina će pobijediti ove koji ovo zastupaju. Evo, jedan primjer iz vlastnog života. Imam i sada, dakle, probleme sa srcem, ima 3 godine. I kada su mi došao sam u bolnicu, dali su mi jedan lijek i skoro mi dobro nije glava pukla. Odmah su mi promijenili lijek. A šta ako ja primim cjepivo i njegova trajnost je 6 mjeseci?
ko će me onda spasiti? Ko će odgovarati za moj život? Ko odgovara uopće za živote ljudi koji su umrli od cjepiva? Od posljedica općenito? Ovi što pričaju, priče za, reklamiraju cjepivo. U čije babe, zbog čega to pričaju? Jel to koristi nekome? Oni žele zaštititi, oni koji su sebičnjaci, žele zaštiti nas. Sebičan čovjek će zaštiti čovjeka. Pa prva stvar, zabranili su ljudima pružiti ruke. Zabranili su ljudima susrest, bolesnu osobu, susrest. Ovo je zabrana katoličke crkve. Ovo je zabrana Isusova nauka. Nije ovo samo zabrana ovoga što oni nam ih donose. Isus gubavcima, dolazi gubavcima, pruža ruku, stavlja ruku na čovjeka. Što više, uze pljuvačku, pljuni nakal i namaza slijepcu oči. I čovjek ozdravi. A ja tijelo Kristovo ne smijem pružiti čovjeku na jezik. Jer to može će se on zaraziti. Ja moram dezinficirati. Dakle, ja bi moram dezinficirati svaki put ruke kada sam nekomu pružio Euharistiju. Isusa Hrista kad sam mu pružio. Pa čekaj, tko sam ja? Oni su zabranili, dakle, oni su zabranili stavljanje Isusa Hrista. A osobito kroz ove mjere, ograničenja koliko ljudi smije doći u crkvu. Ma ko to smije zabraniti koliko će ljudi doći u crkvu? Ali ljudi to ne gledaju, oni gledaju svoje zdravlje. Oni misle da gledaju svoje zdravlje. A zašto oni tako misle? Uplašeni. Ljudi su uplašeni. Ljudi nisu svjesni što su oni uradili sa strahom. Ljudi su spremni biti ovce. Evo sam nek mi neko objasni kako čovjeka vode na streljanje i natjeraju ga da kopa sam sebi rupu, a bit će ubijen. I koliko strah izludi čovjeka. To je za nevjerovat. Gdje je nestalo fravuče pružimo znak Božjeg mira jedni drugima za vrijeme svete mise? Zato što su nas uvjerili kako ćemo mi jedni druge zaraziti. Hajde nek mi sada neko objasni, muž bolestan od takozvane korone, žena nije zaražena, a čitavo vrijeme s njime, ili obratno, žena bolesna, tobože ima COVID, temperatura je hvata tamo vamo, muž mora ostati kod nje, dakle, još duže dana nego li ona, i ne zarazi se. Kakva je to virus? Nek mi oni to govori. Nek mu odgovore na to pitanje. A da znate s kim razgovarate, dragi gledatelji, a nastavit ćemo ovu zanimljivu priču. Fravuče, vi ste... Prvo da vidimo to vuk. Znači, ovo emisiju će i zbog korone i drugih stvari gledati mnogo gledatelja u Srbiji, a oni misle da imaju monopol na ime vuk. Po kome ste vi dobili ime? Vi ste inače Imoćanin iz Podbablja. Moje krsno ime Ante, ćaća mi je da ime to u ime moga pokojnje strica Ante, kad je on umro, da mi je ime Ante. Međutim, Milutin Ciklar nehaj napisao knjigu Vuci i opisao je život Vuka Frankopana, a budući da Šešelj njemu slični svojataju i govore sve je srpsko, tako da i Hrvati su jedno srpsko pleme, samo mene onda zanimalo kako to ako smo mi Srbi, ko je onda u Jesenovcu pobio one ljude? Jesu li pobili nekakvi Srbe? Ili su, opet oni kažu da Hrvati? Onda znači, jesmo li mi Hrvati ili Srbi? Nek to Šešelj sam sebi razjasni. A isto bi tako poručio njemu i svima njima. Evo sada isto najavljuju da će snimiti film o Oluji. Ja sam inače bio na Šešelju u govoru 1991. Slušao sam ga u sred Knina. Dakle, ne govori ja... U Kninu, u Kninu sam bio. Dakle, 1991. sam slušao na trgu kad je držao govor. Kad u malo nisu Milu Babića ti ubiti. Jer su došle svađe između Srba tada, njih sami su došle svađe. Ja sam na tom skupu bio, dakle, Hrvati su mi tada govorili da sam luđak, da će me neko zaklat. To mogu potvrditi Hrvati Knina. Oni, da to nije jedna priča koja je danas ispričana, nego to je događaj koji se tada dogodio. I onda sam već prije, dakle, to je bilo prije ovih događanja,
Budući da je Milutin Cikla nehaj u toj knjizi opisao Hrvate kao, dakle, drugi izraz za Hrvate su vuci. A budući da sam se ja borio protiv komunističke partije ondašnje, onda sam sebi da ime Vuk, to znači Hrvat. A isto tako sam htio kazati, nije sve srpsko ono što Srbi kažu da je njihovo. Dakle, nije sve vaše ono što vi mislite da je vaše. Ima nešto i naše. A pogotovo kada neko na silu hoće da je nešto njegovo, onda neće dobiti ništa. Na silu. A tamo gdje kažu da sila Boga ne moli, a tamo gdje je sila, nikada se dobro ne završi. Ali drugi razlog zbog čega sad da sebi ime Vuk, Sveti Franjo Asiški došao u misu Gubija i propovjedao je ovi narodu. Onda su se ljudi žalili na Vuka koji je klao njima stoku, blago, kako se kod nas kaže, blago. Onda su oni zamolili Svetoga Franu, budući da on sve naziva braćom i sestrama, da ih spasi toga Vuka. Kako on priča o Vuku, a Vuk im pravi štetu. Onda je Sveti Franu rekao, osada vam ovi Vuk neće napraviti nikakve štete. Onda se ja sam rekao sebi, a Bože blagi, ako me ti ne obratiš, jao ti ga se narodu od mene, a i narodu sa mnom. Dakle, to ti je jedan od razloga zašto je Vuk. Dakle, znači, moj večerašnji gost je sad rekao da je bio u Kninu 1991. i slušao Šešelja. Ne samo Šešelja, nego... Da, bilo bi dobro, eto, kolega Milomir Marić gleda Bujicu i moj večerašnji... Jeste li vi spremni otići kod Marića tamo da mu napravite duel sa Šešeljem? Ne, u svaka doba. Dobro. Ponosni Imoćanin i fratar je završio kao đakon u Kninu 90. godine. I zašto sam ja sad ovo vas pitao? Vi ste se susreli sa smrću. Vas su tamo zarobili i htjeli ubiti. Oni su meni pritali, tukli me, bacili me napod. Ti koji danas... Kad je to bilo? To je bilo na točno dan Jovićeva sprovoda. Dakle, kad Josipa Jovića. Josipa Jovića, kad je bio pokop. Tada su oni mene uhitili. A zašto su me uhitili? Dobili su dojavu da sam ja hrvatski specijalac. A zašto su ljudi mislili da sam hrvatski specijalac? Zato što bi ja sve slikao što bi oni razorili. Dakle, oni bi digli u zrak, eksplozivo, nešto, a ja sam to slikao. To je bilo već vrijeme Balvan revolucije. Balvan revolucija, to je 91. već bila. To je, Jović je poginio na Plitvicama. To je Uskrs, krvavi Uskrs 91. Ja sam tada sam bio u Kninu i slikavao. Tu večer su oni digli u zrak jer tada su bili rekli da njih 7 se nije vratilo s Plitvica. I onda su oni digli dva objekta su digli u zrak. Jedan od objekata, koliko se sjećam, bio i jednoga Jelića kuću su, premda kažu da je on bio oženjen sa Srpkinjom, žena mu je bila Srpkinja. Dakle, nisu poštedili ni takve u to vrijeme i u to doba. I onda su mene uhitili kao hrvatskog specijalca. I onda su me tukli i rekli mi da će me ubiti, a ja sam im normalno bio sa krva svezan. To bi volio neka potvrde oni ako ima netko živ od onih koji su me tukli. Ko vas je tukao, Bartičevci ili u policiji. Dragana. Uhvatili su me u policiju, uveli su me u policiju sada. Ja njih nisam poznavao. I onda sam ja rekao, kažu da će me ubiti. Ja govorim što je za vas lakše je za me, najteže je samo vi, izvolite. Kaže, šteta je na te trošiti metak. Ja govorim, pucaj oni, kukavče, ti nisi kadar ubi čovjeka. To sam rekao u oči, njih je bilo 10 oko mene, ja svezan krvav, bacim me napod doli. I onda su, novine su tada objavile bile kako su me ubili. E sada, to je zanimljivo, moj brat je čuo da sam ja ubijen. Dakle, novine su tako prenijeli da sam ja ubijen. I toliko je uzavrla u njemu krv da je htio ubiti pravoslavnog svećenika u Imotskom. Ko bi bio kriv, moje pitanje, ko bi bio kriv da je on ubio slučajno to pravoslavno svećenika nevina u Imotskom? Pa oni koji su lažno rekli da ste vi mrtav. Mi vidimo koliko je jedna rič može negativno djelovati na ljude. Dakle, jedna jedina rič.
Tako i ovo cjepivo. Mi nismo svjesni koliko možeš narod zaluditi. Da napravi zlo nad zlom. Hoćemo sad vidjeti šta kaže narod, Fravuče. Može. Ajmo sad vidjeti što kažu Zagrepčani nakon silne ove smijenili Krešu Pavelića. Prijete znanstvenicima koji drukčije misle. Radikalni prema medijima. Poduzetnicima uskraćuju poticaje. Kažu djecu će masovno cijepiti u školskim razredima. Shopping holičari i holičarke neće moći u shopping centre. Bolesni neće moći u bolnice. Onda mi nije jasno čemu služe bolnice. A da vidimo ima li to ikakvog efekta kod naroda. Pitala ih je u Zagrebu Andreja Elena Barišić. Kako komentiraš najavu premijera Plenkovića da će financijske potpore za radnike moći dobiti samo one privatne firme koje će cijepiti radnike? Slažeš li se s tim? Pa mislim da je to čisti fašizam i da to ne bi se trebalo događati u današnjem svijetu, ali očito svijet ide unazad. Mislim da je to potpuni korak unazad. Samo kratki komentar na medijske napise da se više neće moći ni u shopping centar, ali zamisli ovo, ni u bolnicu bez COVID potvrde, odnosno ako se nisi cijepio. Potpuno smiješno i mislim da će ljudi jednostavno promijeniti navike, propast će shopping centri, a vlada neće postići ništa s tim. Osim dobiti još bijesa naroda na njih. To kao glupo. Baš sam malo prije sa kćerkom komentirala to. Ona kaže neće to proći. Mislim, doslovno sam šokiran. Ja se ne želim cijepiti jer sam alergična na penicilin. Očito da neću moći nigdje ući, a najgore što neću moći u bolnicu ako to bude tako. Moraju sami privatnici odlučiti sa svojim radnicima. Pa ne može on samo tako gospodariti i narađivati ko će šta napraviti. Ja se nisam cijepila, niti se mislim cijepiti, jel me strah? To nije nikako dobra odluka jer ljudi moraju sami odlučiti o svom zdravlju. Ovo, da li je to cjepivo provjereno, to uopće nije upitno. Prekratak je rok za tako nešto. Zna se kog se provjerava. Tako da prisiljava ljude na nešto što nije u biti sigurno. Pa moji vam ne nose maske ni u školi, 8. i 5. razred već godinu dana. A u centra idem bez maske, svuda idem i mislim da mi to nije potrebno da bi ja išao kupiti. Ali ako oni baš budu htjeli, morat ćemo uzeti 10 kokoša, 10 koza, pa ćemo živjeti u slobodi. To je fašizam. Tako je Hitler radio isto. Znači, ko se nije njemu isto mišljenik bio njima, on je isto zabranio. To je čisti fašizam. Čovjek treba ostaviti slobodu volju. Gangster je. Gangster? Da, ako baš hoćete pitati. Jer to je tiranin, to nema veze sa vladom. On jednostavno propagira nešto što uopće nije u redu. Fravuče, vaš komentar. Moj komentar postavio pitanje ministru Ćoriću i općenito vladi. Je li porasla ekonomija od kad je ova vlada vlada? Je li zdravstvo imalo se poboljšalo? Šta je to od kad je ova vlada na vlasti? Šta je to danas? Ba trun, atom bolje, atom. Neka mi samo neko kaže, neka mi neko objasni da je tu. Zato ja govorim da narod neće reagirati kako treba reagirati. Jer da narod hoće reagirati kako treba, oni bi vrlo jednostavno mogli doći. Kada dođe u restoran, ne bi ga poslužio. Kada dođe popraviti auto, ne bi mu popravio auto. Kada dođe, jer nije... Mislite na političke elite? Ma normalno, njihove političke elite, kad bi mi došao, a osobito se čudim svećenicima i biskupima, kad bi došao u crkvu, ja bi ga istrao iz crkve. Istrao bi ga iz crkve. Ti nemaš šta raditi u crkvi. Jer ovo je... Koga biste istirali iz crkve? Sve političare koji ove sada mjere provode. Kao ako meni ne da u mojoj crkvi. U mojoj crkvi on mi ne da da uniđe moj narod koji vjeruje u Boga. I da dođe on koliko god njih hoće. Samo u ime nekakvog zdravlja. Pa da su ljudi, kad je bio rat, da su ljudi gledali na svoje zdravlje. Pa reci ti meni, šta bi bilo? Di bi mi bili? Pa mi bi bili robovi. Mi ne bi imali slobode, mi ne bi imali ništa. A šta je ovina sada? Dođoše neki pametnjakovići i oni sada hoće nam oduzeti slobodu za koji su ljudi
godinama, tisućljećima bore se da naprave nekakav napredak. Vi ste nakon Knina sa trećom Imotskom bojnom i njihovom brigadom i ponosnim našim Imoćanima, ja to smijem reći, je punica Imoćanka, pa su onda i moji, proveli dosta vremena na ratištu, do 93. prije odlaska u Njemačku. Ja sam odlazio na ratišta. Ja nisam bio stalno na ratištima, ja sam odlazio na ratišta. Ljudi se pitaju zašto su jedan svećenik na ratištu. Pa čovjek koji psihički pukne. Iako mu u tom trenutku nisi pokraj njega. Pa te koristio čovjeka koji se udušio, ti ga iće vaditi. Pa nećeš ga s njim spasti. Ti čovjek koji ima probleme, ti moraš s njime biti tada. I to je bit. Dakle, to svaki koji je prošao imalo pakla ratnoga, on vrlo dobro zna šta znači ako ima nekom komu se on može izjaditi, komu se on može ispričati, koga može razumjeti, koga neće osuditi, koga neće odbaciti zato što je se poplašio, zato što je on u datom trenutku se izgubio. Znači li to da je čovjek dezerter? Znači li to da je čovjek kukavica? Ne, nego mi nismo sposobni. U tisuće situacija, isto kao zdrav čovjek se umori. Znači li to da je on neradnik? Znači li on da nije jak? Ne, nego se umori. Mi imamo svi svoje granice. Recite mi, kad govorimo o tom strahu, što kažete danas o toj psihološkoj situaciji? Naročito kod djece. Mnogi psiholozi upozoravaju da je ova korona kriza i medijska propaganda silne posljedice ostavila upravo na ovim mladim generacijama koje tek dolaze. Strah je po meni najveći izvor zla i svih bolesti. I ako čovjek želi... Sad zamislimo da imamo čovjeka koji boli od raka. Evo, ne mora biti bolestan od raka. Evo, ja ću doći tebi 5 puta na dan, ću te reći ti si bolestan. Pa ću te ja pitati kako će to na te djelovati. A pogotovo ako to jedan liječnik kaže. Jedan liječnik ako pacijentu stalno govori ti ćeš bolestan, ti ćeš umriti. A što kad nam stože nabraja mrtve mjesecima? Pa to je najveće zlo. To je zločin po meni. Po meni to je zločin ovo što oni rade. Oni dakle, umjesto da hrabre ljude, da oni ljudima kaže ne bojte se. Isus stalno govori ne bojte se. Da oni govore i ljudima jačajte imunitet. Evo, ja sam ima koronu. Tobože, ima sam koronu. Mene niti jedan liječnik nije nazvao. Nego, budi 14 dana, dakle, ti sam sebe strpaj u zatvor. 14 dana u Njemačkoj. Dakle, a tako i ovdje. Ista je to priča. Ista je to je ista štanca. Dakle, isti kalup je to. Dakle, niti jedan liječnik mi nije dao ni jedan savjet. O čemu oni pričaju? Kakva je to bolest? Ja sam gledam kako će je pobijeti. A pogotovo kad oni pumpaju strahom. Nego sreća Božja, evo, u to vrijeme obolio isto tako jedan moj, jedan tamo vjernik. Sad je bilo spasno što sam ja isto bio u karanteni. Pa sam ga nazvao. Ja govorim, ajde, pusti bolna ove budaleštine, ovo su budale bolna koji nam je stalno govore. Ma neće ti se ništa dogoditi. Jel me razumiješ? Ti imam isto, pa ljudi kad gledaju smrti u oči, bolan, moraš dostojanstvo gledati umriti, a ne kao kukavica. Oni su više sa strahom ubili ljudi nego što je korona ubila. Osjeću svoju glavu. Evo, sutra sam spreman otići u bolnicu, COVID bolnicu, gdje su najgori bolesnici. Ako ne ozdravim određen dio bolesnika, glavu ću svoju osjeću. Ali nek me puste da ne nosim masku. Nek me puste da ne nosim, da ja radim... Išli bi među njih, bez maske, bez ništa, iđen među njih, ako ne ozdravim tolike ljude, glavu ću svoju osjeću. Oni su ubili ljude u pojam. Oni izgubijaju ljude. Što mislite o cjepivima? Ovima protiv korone. O cjepivima mislim i najgore. Najgore što je moguće. Dakle, ljudi ako sebi žele smrt, neka uzmu cjepivo. Eto, šta ja mislim o cjepivu. Zašto? Upravo zbog toga što su sami ovi koji su u stožeru danas su govorili jedno, sutra govore drugo. A šta će govoriti za 10, 15, 20 dana ili mjesec dana, ja ne znam. Ako su do sada oni sami promijenili svoje mišljenje, a pogotovo kada slušam kako se odnose prema ljudima koji imaju drugo mišljenje, moje osobno uvjerenje, tamo gdje je strah, nema nikakva dobra, niti može biti dobra. Tu ne može nikako se dobro roditi. Ako se ti mene bojiš, kako će se ti ponašati? Ako se ti mene ne bojiš, kako se ponašaš? A što kažete na ponašanje crkve?
Vi ste hrabar svećenik, Don Kačunko, Lazar Perica, Pater Dominik, velečasni sudac koji je, odavno su ga onako u cenzuru strpali, Fra Ivo Pavić, Rosario Palić, mogao bi do preksutra na brat Mario Knezović, stotine njih, hrabrih koji su s narodom, ali ovi gore nisam, malo neka kočnica. Nisam hrabar, ja sam lud. Dakle, za razliku od ovi su hrabri, ja sam lud. Dakle, pitanje si postavio... Što je sa vrhom crkve? Što je s vrhom crkve? To je teško pitanje za vas. To za me nije teško pitanje. Ja samo ću postaviti pitanje narodu i općenito svima. Koga ja mogu ohrabriti ako se ja sam bojim? Koga kukavice su mogle di odvesti? Koga? Ako se ja bojim sam umrit, kako ću ja tebe ohrabriti za život? Kako? Dakle, jedini način da bi koliko je moguće ljude sačuvali, jest bori se da pobjediš najprije svoj strah, a kad si pobjedio svoj strah, ma ko meni stavi sam stavi masku na lice? On se boji mene, ja ću ga zaraziti. Pa evo ti koja je glupost, evo sinoć idem iz Njemačke, idem vamo i na benzinskoj crpki jednoj navratio, ja kupit ću gorivo, uzeo sam gorivo i sad ću platit i tamo si dvije žene bez maske. Ja pitan njih, Njemice neke, ja pitan njih ovi, zašto vi ne nosite maske? One veselo, mi smo se cijepile. Dakle, mene su do jučer tebe, dakle koji si bio zdrav, natjeravali da ti moraš stavljati maske, da ti moraš držati razmak, da ti bi moga nekoga zaraziti. Da ne primaš tijelo Kristovo. Da ne diliš. Pa zabranili su svetu misu. To je van pameti svake. Slavljenje svete mise kao da Isus, šta je Isus je virus? Ili Isus spasitelj? Jer mi vidimo Isusa Hrista. Kažu da je spasitelj cijepivo. Izgleda da je spasitelj cijepivo, ali da nije Isus Hrist izgleda spasitelj, nego je cijepivo spasitelj. I što je bilo s Njemicama? I s Njemicama. Dakle, i onda ja razmišljam u svojoj glavi, gledaj. Dakle, mi smo morali držati ostojanje, jedni od drugih, bili zdravi, a one sada mogu skinuti maske i sada se one neće nas zaraziti. A... Kao da virus je, znači virus je u osobi koja primala cijepivo, ona ne može više nanijeti, to je taj virus. Vidi koji su oni gospodari postali ljudi. Ali kažu sad da imaju i novih. Bili su ono alfa, beta, gama, delta, to se malo karikira. I sad ovo mi najjače. Kažu lambda, ali na Hrvatskoj radioteleviziji četvrtom programu kažu, neću pjevati, lambada virus. Kaže Markotićka... Imat ćete lambadu, pikajte se i plešite. Točno. I tu cijepivo više ne pomaže. Znači svakih 6 mjeseci pikavci... Nije pitanje da su oni pustili ljudima slobodu, da su oni daju ljudima apsolutno... Ali ovo što oni rade, da plaše, sad zamisli da ja tebi kažem da ću ti napraviti neko zlo. Pa kako bi ti... Evo ti jedan primjer. Jedan primjer. Vesni Pusić je jedan dečko napisao da će je zaklati. Da će je zaklati. Ona je podigla automatski kompletnu policiju, dakle Njemačke i Hrvatske, kompletnu na noge, poplašila se... To je prijetnja, ne možemo... Ne, želim ja nešto drugo kazati. To je točno prijetnja. Ali strah je odigra svoje. A koga ću ja, koga će onaj jadni čovjek kojeg je uplašen, koga će on to podignuti da sebe zaštiti? Koga? Ko će to zaštititi? A vi to hoćete reći. To ja hoću reći. Dakle, htio sam kazati koliko strah odigra jednu ulogu da je ona podigla kompletnu, dakle, policiju. Kompletnu. Što je razumljivo, ali ko će štititi ove druge koje se straši? Da. Ona je se poplašila i sebe zaštitila. A kad oni ovo siju ovaj strah, da će ljudi pomirati, ko štiti te ljude? Ko će rastirati ti ljudima strahu? To je moje pitanje. Ko će rastirati ljudima strah? Dobro pitanje. Idemo na reklame.
trajno snižene cijene iz Herbal terapija, masažni gel od konoplje, masažni gel Forte, biljni losion, šampon za kosu konoplja, šampon za kosu konoplja i kopriva, krema za ruke, konopljina mast, CBD kapi. Potražite nas u ljekarnama i trgovinama te na šopu www.herbal-therapy.hr ili nas nazovite. Vaš Herbal Therapy. Oduvijek znaš što voliš, što želiš. Iako primamljivo, ponekad se čini nedostižno. Sada je pravi trenutak. Upusti se u ljetnu avanturu. Otkri uzbudljiva ljetna sniženja u Westgate Shopping City-u. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje: Mesar Fred, izjave Predraga Matića o fetusima zgrozile naciju. Eurozastupnik SDP-a zaziva klanje Hrvata kao i četnici u Vukovaru 91. Životna bitka Mate Bulića, kralja dijaspore i hrvatske narodne glazbe. Ozdravi nam Mate, svi se mole za Ate. Velika analiza hrvatskog tjednika. Kako je uhićen Plenkovićev jugopijun s Prisavlja Kazimir Bačić? Osumnjičenici će prebaciti krivnju na mrtvog Bandića i za svega stoji koalicije HDZ-a i Možemo. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Od četvrtka na kioscima. Eto nas natrag u zadnjoj trećini zadnje Bujice ove sezone. S nama je fra Vuk Buljan iz Hrvatske katoličke misije iz Kelna. Kad govorimo o strahu, fra Vuče, neki će reći da je i širenje straha kad vi kažete da ako se cijepite neće baš sad svi umreti. To može biti jedna od nuspojava i to nitko ne spori, ali ima i drugih nuspojava. I ono što je zapravo problem je što se onemogućava javna znanstvena rasprava. A poželjno je u znanosti, što je rekao i Ponoš, teza, antiteza, različita mišljenja. Zašto se to brani ljudima? Vratimo se na ovaj strah, što je vrlo bitno. Kad bi oni pričali, rećemo, o braniteljima, šta su doživjeli na ratištu? Uvjeren sam da bi sačuvali tolike živote ljudi. Ko priča o ljudima koji su izvršili samoubojstvo? Niko. Kad bi pričali ovliko dugo o bilo kojemu problemu koji tišti naš narod, kao što pričaju o koroni, da su ovako pričali da ćemo, evo, na svim cigaretama piše štetno za zdravlje, proizvode rak smrti. Zašto ovliko dugo ne trube o zabrani pušenja? Ja nema ništa, da me ne bi neko krivo razumio. Ljudi imaju pravo izbora, će pušiti, neće. Oni hoće li neko pušiti, neće li pušiti, to je njegovo, ja svakom pripuštam. Nego sam samo tio kazati. Zanimljivo bi bilo izvući podatke koliko ljudi umire od pušenja. Ali bi bilo zanimljivo zašto oni te teme ne potenciraju, kao da tisuće problema u životu nema, zašto ne potenciraju da ćemo ljudi kad se razvedu, koje patnje proživljavaju, dica koja su ostavljena, prepuštena sama sebi, koja su izrastavljeni brakova. Zapravo je država, prostite, licemjerna, jer od pušenja se ubire porez. Na kraju krajeva od cjepiva isto će biti neka zarada. Ne? Ali kad je o pitanju poreza, ja bih samo postavio pitanje, je li veća dobit od toga što oni uzmu od pušenja ili su veće štete? Ako sam ja umro od pušenja, dobio rak, koliko košta moje liječenje, koliko sam ja nesposobljen da budem radno sposoban čovjek, kad bi se to uzelo sve u obzir, onda bi ja postavio pitanje, nego ja mislim da je to pitanje pojedine vlasti, što oni trenutno rješavaju svoje probleme, a onda sutra kad neka druga vlast dođe, neka ona rješava na svoj način probleme i tako gomilaju dugove. Jednu stvar koja mene vrlo zanima, a koja postavljam istodobno i vladi,
Neka mi samo kažu kako je to moguće, nisu mogli pokrivati troškove vlade dokle su svi ljudi radili, nego su uzimali novac, a na jedno oni nemaju novaca za davati nekome. I tobože izgleda sada ljudi su status quo još tobože mi. A pogledajmo kako gorivo neprestano skače. Pogledajmo kako je željezo skočilo. Pogledajmo kako je drvo skočilo. Pogledajmo kako sirovine neprestano skaču. Uzmi da sada ljudi ne mogu, ja bar tako pričam s našim narodom, tamo, ne mogu uopće pogoditi jedan posao. Jer više on ne zna koliko će koštati taj posao kojega će on izvesti. Kakva je situacija u Njemačkoj odakle dolazite? Kako je to upravo takva kao što sam sada rekao. Dakle, ljudi ne mogu uopće napraviti jedan predračun da bi mogao ostvariti nekomu posao, jer on ne zna za mjesec dana koliko će koštati željezo, koliko beton, hoće li ga, što je još najgora stvar, hoće li ga dobiti i može li ga dobiti? Može li uopće doći do željeza? Jasno. U Njemačkoj kažu da je ta procijepljenost manja od 50%, ali ipak će se otvoriti Njemačka nakon svega. Zašto onda ovi u Hrvatskoj ovo forsiraju sada? Evo, meni je stvarno zanimljivo kakav je to virus. Ja idem sada iz Njemačke i dolazi na austrijsku granicu. Nikome nije upitani osobnu iskaznicu. Dolazi na slovensku granicu, na ulazu u Sloveniju. Nikome nije upitao osobnu iskaznicu. Jedino, kad se izlazio iz Slovenije, onda mi samo pokaza i pusti me. Ulazim u Hrvatsku, pita me odmah ima li ja test. Sad je moje pitanje, zar je moguće da priđe čovjek 1200 km, ima test i da on, odakle jamstvo da ja nisam negdje pokupio taj. Mogao bi se svako 5 sekundi onda ja testirat, da bi oni znali da sam ja siguran. A onda i to, ako sam sada tobože pozitivan, kažu, prije dva dana, tako su meni unadoba rekli, da sam ja sve osobe moram prijaviti s kojima sam se družio prije dva dana. To znači da svi ljudi, dakle ti si dobio virus dva dana prije. A šta tu navridi ovi test kojega sam napravio danas? To je također zanimljivo, a isto ova diskriminacija Hrvata iz Bosne i Hercegovine, naših državljana, koji ne mogu u Makarsku na more i za njih vrijede jedna pravila, a za ove Pupovčeve iz Beograda druga pravila. Oni nisu zarazni. U tome i jest problem što su oni razdijelili ljude. I sve ovo, najveće zlo u ovoj sadašnjoj situaciji je upravo taj strah, to je pod broj jedan, strah kojega su oni. I druga stvar, za vrijeme Jugoslavije, ako bi ja i ti sili, mi bi se trebali bojati hoće li nas ko prisluškivati da ne bi završili u zatvoru onomu što razgovaramo. Šta su danas napravili? Svak se svakoga boji. Muž žene se boji, žena muža. Ljudi su, muž i žena su znali staviti plastiku između sebe kad su rekli da bi jedno drugo mogli zaraziti. Pa vidimo mi dok je to ludilo otišlo. Dakle, muž i žena spavaju u jednom krevetu, u jednoj postelji, stave između sebe plastiku da jedno drugo ne bi zarazili. Dakle, muž se boji, zapravo roditelj se boje doći djeci i djeca roditeljima. Što je poanta svega ovoga? Nekad, kad smo bili mali i vi i ja, to često kažem u emisiji, volio sam otići na nogomet, dugo ostati vani, volio sam se po zimi ići sanjkat, to je bilo tada tako. I kazna ti je bila, ne možeš ostati vani. A sad te ne puštaju van iz kuće. Uopće. Sad je kazna da ne možeš biti na kompjutoru. Nije kazna da ne možeš biti vani. Djeca ne žele biti vani. Oni na različite načine pokušavaju prisiliti ljude da izvrše ono što su oni naumili. A to je? A to je prodati cjepivo, svima nama prodati cjepivo. I samo ću postaviti pitanje još jedno. A šta ako im se ne ostvari to, pa onda neko dođe sutra na vlast i postavi im pitanje u što ste vi utrošili silni novac? I ko je zaradio na tomu cjepivu? Ko je zaradio? To je moje pitanje. Ko je zaradio na tomu cjepivu? Kako je to moguće, ako je to cjepivo tako kao što oni govore da jest? Kako to moguće ako sam cijepljen Sputnikom, ja ne mogu doći opet u Europu? Znaš, dakle, u Rusiji mogu, u Srbiji mogu, ali u Europu ne mogu.
O čemu se tu radi? U Njemačkoj je uoči lokalnih izbora, vi dolazite iz Njemačke, bila jedna velika afera, mislim da je Bild Zeitung to plasirao, gdje je jedan ministar, mislim da je riječ o ministru zdravlja, zapravo otkrilo se da je njegov partner, oni su ono muško i muško, znate, to su oni, i sad ovoga, ovaj je dilao maske i to ih je koštalo izbora. Pratili ste tu aferu? Zarađen je silni novac na maskama, silni novac na cjepivima. Samo postavit ću pitanje, je li narod od toga išta profitira? Koliko je već ljudi ostalo siromašno? Kada neki nam govore, kaže socijalna distanca, bolje rečeno, evo, čitavo vrijeme nam trube o tome kako mi ne mislimo, na druge mislite, budite odgovorni. Gdje je ta odgovornost ako je neko izgubio radno mjesto? Gdje je ta odgovornost prema čovjeku koji već nekoliko mjeseci nije dobio svoju plaću? Gdje je ta odgovornost? Gdje je ta odgovornost ljudi? Evo ovdje često sam pratio kada ljude izbacuju iz svojih stanova te deložacije. Koje su to mediji? Zašto nisu se ustali svi ti mediji? Ovim bi putem pozvao i policiju. Policija je tu vrlo odgovorna. Sad ću kazati zašto. Nije problem bio u Hitleru, niti je bio problem u Titu, niti u Staljinu. Dakle, nije problem u diktatorima, nego je problem u Titićima, problem je u Hitlerićima, problem je u Staljinićima. Dakle, problem je u ljudima koji su kadri izvršavati tako sulude ideje, tako sulude misli. Dragu policiju pitam i postavljam pitanje. Ko nju plaća? Jel nju plaća Plenković? Jel nju plaća Milanović? Ono Milanović je izjavio, pobjegla me misao, osjetit ću se, nije bitno. Jel vezano u cijepljenje? Znači se oni uvek svađaju. Vezano u cijepljenje, dakle, čovjek koji danas kaže jedno, sutra kaže potpuno drugo, i onda, ovo sam htio kazati što se tiče ovoga, Milanovića. Ne. Policije. Aha. Što se tiče policije. Dragi moji policajci, ja vam samo mogu reći ovo. Između naroda i vlasti vi trebate štititi narod. Narod. I vi morate biti oni koji ćete stavljati, donositi mir među narod. A ne biti oni poslušnici vlasti. Jer vi niste, vi ste izgubili svaki autoritet u narodu. Ja sam se ponosio s hrvatskom policijom, a danas se pitam čija je to policija. I narod se pita čija je to policija. Kako ste doživjeli na tržnici u Španskom kada je ta policija zapravo upravo radi ovih takozvanih korona mjera nasrnula na junake Strpinske ceste, na ljude, Čipetove prijatelje, trojicu njih koji su prošli pakao logora i samo zato što su na terasi pričekali drugog prijatelja da zatvori lokal, dobili su suzavac, prijetnje, pritvaranje. Pa zar nije najbolji pokazatelj bilo na, ono na Markovu trgu? Onaj upad. Je li to hrvatska policija? Ja ću postaviti pitanje. Je li to hrvatska policija koja nasrće na hrvatske vojnike? Na hrvatske bivše vojnike? Čija je to policija? Pa, dragi moj policajče, ako ti si plaćen da štitiš čovjeka ako se ja i ti sada svađamo, da ja i tebe i ti mene ne ubiješ. A nije on plaćen da on mlati danas tebe, sutra mene. Što kažete eto na te fiktivne svađe Plenković-Milanović? Možda ima nešto malo ozbiljnosti, ali kada je u pitanju, recimo, kada se psuje Stepinac u šumi Brezovica, kada se zviždi Stepincu tamo, premijer ne ode od tamo, a Milanoviću se to čak sviđa. On ode iz Okučana kada vidi majicu HOS-a. Dobro da si spomenio našeg sveca Alojzija Stepinca. 84. godine sam bio u vojsci, tada je bio stariji vodnik Srećko Bijelić. Bijelić je bio se inače u Skopju u vojsci i onda je izišla, prije toga knjiga malo izišla je Alojzije Stepinac, zločinac ili svetac. Onda sam mu ja pitao mene šta ja mislim o tome. A ja govorim, ja ću ti sad kazati ono što bit jest toga. Za dobre ljude, za
ljude koji su otvoreni istini. Alojzije Stepinac je svjetac, a za zločince je on zločinac. Dakle, Alojzije Stepinac je za zločince zločinac. Dakle, ko ne vidi u Alojziju Stepincu svjeca, evo, što oni urade danas? Meni, dakle, ne daju otići da ja mogu slobodno otići u bolnicu. Moram ja uzeti, napraviti test ako ja želim ući u bolnicu. Dakle, ja se moram testirati da bi podijelio sakramenat bolesničkog pomazanja osobi koja umire. Koja umire. Čim će ja tu osobu zaraziti? Dakle, ja ne smijem ući u bolnicu. I on govori, onda će sutra mene prozvati neke novine kako ja nisam htio ulaziti u bolnicu dijeliti bolesničko pomazanje ljudima. Tako su i za blaženo malo iz Stepincu. Sve su učinili da on nikoga ne može spasiti, a sutra ga prozivaju kako on nikoga ili kako je on malo spasio. Koga je on to mogao više spasiti? Nek mi navedu jedan primjer gdje je on mogao spasiti, a nije spasio. Naprije svežeš čovjeku ruke, a onda tražiš od njega da on odriši nekoga. A ti ga sveza. A zašto uopće pitamo Srpsku pravoslavnu crkvu za mišljenje o Stepincu? Šta nas briga šta oni misle? Što se tiče Srpske pravoslavne crkve, oni su Srpska crkva, nisu oni pravoslavna crkva, oni su Srpska crkva. Njima je srpstvo iznad Isusa Hrista, jer da je... Evo, uzmimo pitanje nestalih, naših nestalih. Oni sve čine da se ljudi nikada ne nađu. Da smo mi pravi, evo, sutra, bez ikakvih problema, bilo kojim, nekad Srbi dođu, otkriju pravoslavnom svećeniku, dakle, nijedan neće odgovarati, di se nalaze poginuli naši, ili oni ako traže naše, neka od naši otkriju svećeniku. Dakle, a ne, ti si donio zakon da zločin ne zastarijeva, sutra se otkrije nečiji leš, e onda će oni koji se možda i pokaja, i to je najveće zlo u ovom svijetu, što se ljudima ne dopusti uopće da se pokaju za grijeh, nego to on učini sve kao što se dogodilo s Judom Iškariotskim. Šta, on je prodao izda Isusa i vraća, dakle postaje svjestan da je izda Isusa, vraća novac. Nije Juda najopasniji u ovoj priči, nego oni koji su dali mu novac. A kad je on postao svjestan šta je napravio, on se želi pokajati, vraća novac. Ali oni ne puštaju Isusa. Dakle, ja sam te nagovorio na grijeh i sad te držim u šaci. Šta me brige za tobom? Evo, tako ti je. Dakle, oni sve čine da se nikada ne otkrije ni jedan poginuli, zapravo nestali. Nikada neće. A to su sve krive vlasti. Vlasti njima nije u cilju, njih uopće ne zanimaju. Toliki problem u Hrvatskoj. Vlast je Pupovac. Vlast je ljudi koji imaju interes. Oni su najopasniji ljudi. Oni siju u strah. Oni siju u strah. Ljudi interesa. Ako ja imam od tebe, nema nikakva interesa. Šta mi ti možeš? Jasno. Na kraju večerašnje emisije prisjetit ćemo se jednog dragog čovjeka. Prisjetit ćemo se našeg dragog gledatelja, hrvatskog vojnika, ponosnog Vinka Vice Ostojića. Utorak, 6. srpnja, u Njemačkoj je preminuo Vinko Vice Ostojić. Bio je ponosni i hrabri hrvatski vojnik, sudionik križnog puta, koji je cijeli svoj život svjedočio tragedijama koje su snašle naš narod nakon jugoslavenske komunističke okupacije u svibnju 1945. godine. Za Hrvatsku se borio pod zapovjedništvom Ante Vokića. Do zadnjega dana, zbog čega je završio na Blajburgu, i čudom je nakon toga preživio i Blajburg i križni put. Otišao je u 97. godini života, a njegov posljednji ispraćaj bit će u rodnim Bijakovcima kod Međugorja u srijedu 21. srpnja u 17. sati. Pogledajmo jednu izjavu koju je Vice, evo ja sam je našao iz arhive, dao redakciji Bujice kod jame Jazovka, gdje su zločinci pobili nekolicinu njegovih suboraca, mladih prijatelja. Ja sam čvrstu vjeru imao u Boga i Duha Svetoga koji mi je dao smjernice kako da se branim.
i to pa evo država. Kako bi rekao Thompson, bit će ona opet i sinu po mjeri kao što je bila mom djedu i meni. Vi koji gledate Bujicu dobro znate što to znači i s ponosom to govorim. Hrvatski vitez Vinko Vice Ostojić s nama je. Dragi Fravuče, možda za kraj koja riječ o našem Vici. Vicu sam strio nekoliko puta, pokoj mu duši, velik čovjek, ali želio bih poručiti hrvatskom narodu, narode moj, ne boj se. A neće se bojat tek onda ako ne budeš jedan drugoga izdava. Ako budeš prihvatio ove mjere, onda ćeš biti kukavica i samo ćeš gledati kako ćeš drugomu u ime nekakvog dobra stvoriti probleme. Ne stvarajte jedni drugima probleme. Ako ste vi prisiljeni na nešto, ne prisiljavajte druge na to. Ako vi iz straha nešto radite ili se bojite za sebe, ne prisiljavajte one koji se ne boje, nego podržite bar njih da idu naprijed. Nek vas Bog blagoslovi i čuva. S Bogom za dom. Bog i Hrvati, hvala vam lijepa. Bog i Hrvati. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Bilo je ovo sve za ovaj tjedan, ovaj mjesec i ovu sezonu. Iza nas je, kao što smo rekli, 135 Bujica u još jednoj vrlo uspješnoj sezoni. Htio sam završiti u petak, ali održat ću riječ i pustiti reprizu zbog onih tužnih produžetaka sa Španjolskom. Možda je manja bila gledanost emisije o kojoj je gostovala jedna izuzetna žena, hrabra liječnica, doktorica Alma Demirović, i vi ćete u petak moći pogledati ponovo moj intervju s njom. Vidimo se odmah na početku 9. mjeseca. Slijedi ljetna stanka. U međuvremenu ćemo pripremiti još jaču Bujicu za novu sezonu. Idemo dalje, nema straha, ohrabrile su nas, vjerujem i vas, ove riječi Fravuka Buljana. Siguran sam da ste zadovoljni sa zadnjim gostom ove sezone, koji nije zadnji puta u Bujici. Hvala vam, Fravuče, još jedanput od srca, neka vas Bog poživi. Hvala lipa i neka Bog blagoslovi sav narod, osobito moje Župljane i u Kelnu, a kao i one u Mihenu gdje sam bio 20 godina. Bog vas blagoslovio. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Vidimo se.